Zanimljivo mi je vidjeti koliko vas u komentarima misli da sam umjetna inteligencija. Da, bilo bi lijepo da jesam, ali nisam. Umjetna inteligencija ne ponavlja snimke, ne reže, ne ostaje budno do ponoći da uređuje priloge, ali svakako nisam umjetna inteligencija. Ja sam stvarna. Zovem se Talita Orešković i iza svakog videa stoje sati istraživanja, pisanja i stvarnog rada. A sad idemo na temu današnjeg videa. Dobrodošli na YouTube kanal Marsonija News. Danas o susretu koji se nije dogodio i o krivcima kojima se pripisuje posljedice. Planirani sastanak između Vladimira Putina i Donalda Trumpa u Budimpeštu, kao što znate, otkazan je. Sjedinjene države povukle su se kad je postalo jasno da Rusi nisu spremni pristati na američke uvjete. Rusi poručuju, mi već imamo plan i on se provodi na terenu u Ukrajini. No umjesto da prihvate tu poruku, administracija optužuje Moskvu za otkazivanje i time preokreće priču. Tko profitira od tog preokreta? Tko želi da rat potraje i da se Rusija iscrpi? U centru optužbi našao se Marco Rubio, čovjek koji je karijeru gradio na žestokom protivljenju Moskvi. Predstavljen je kao arhitekt politike koja sabotira svaku mogućnost neposrednog dogovora. Kritičari tvrde, Rubio ne želi mir, želi rat koji će, kako govore, oslabiti Putinov režim. Ali postoji i druga, teža optužba. Odgovornost se vraća i na najvišu razinu. Tko je postavio Rubija na te pozicije moći? Tko dopušta da jedan čovjek istovremeno obnaša dužnost državnog tajnika i savjetnika za nacionalnu sigurnost? Ako je mir istinski cilj, čemu tada sabotaža iznutra? I dok mi raspravljamo, pojavljuju se nove opasnosti. Miješanje u Latinskoj Americi, prijetnja sukobom u Venezueli, konflikt koji bi, upozoravaju kritičari, mogao postati američki Vijetnam. Danas ćemo razmotriti sve aspekte. Zašto je sastanak otkazan, što Moskva zapravo traži i tko u Washingtonu oblikuje politiku prema Rusiji. U nastavku donosimo intervju s vojnim analitičarom Scottom Ritterom, koji detaljno objašnjava pozadinu američke odluke, ulogu državnog tajnika Marka Rubija i razloge zbog kojih je planirani susret Putina i Trumpa otkazan. Njegova analiza pruža uvid u širu sliku odnosa dviju sila i pokazuje koliko je put do stvarnog mira i dalje neizvjestan. Marsonija News počinje sada. Gospodine Ritter, kako tumačite rusko stajalište, odnosno stav Kremlja o američkoj odluci da otkaže planirani susret Putina i Trumpa u Budimpešti? Taj je sastanak bio zatražen od strane Trumpove administracije. Rusi su bili više nego voljni sudjelovati na tom sastanku. Sjedinjene države su se povukle kad je postalo jasno da Rusi nemaju namjeru popustiti američkim zahtjevima. Ruski stav o prekidu vatre u Ukrajini i okončanju sukoba vrlo je jasan i nije se mijenjao, za razliku od američkog stava koji se svakodnevno mijenja. No sada, nakon što je Trumpova administracija pokušala okriviti Ruse za otkazivanje, Rusi su uzvratili vrlo oštrim riječima. Ukratko, neće biti sastanka između Vladimira Putina i Donalda Trumpa dok Sjedinjene države ne iznesu izvediv plan. Uvijek preokrenu priču. Trumpova administracija govorila je da Rusija mora izraditi izvediv plan. Rusi sada kažu, mi već imamo plan i on se provodi upravo sada. On se odvija u stvarnosti, na terenu u Ukrajini, to je naš plan. Ako vam se taj plan ne sviđa, iznesite svoj, ali on mora biti razuman. Dok to ne učinite, mi nismo zainteresirani za sastanke. Je li ovdje krivac Marco Rubio, koji je cijelu svoju karijeru gradio na rusofobiji? Ostavimo sada po strani njegove cionističke stavove, rusofobiji u stilu škole Victoria Nuland i Hillary Clinton, u kontekstu Rusije i Ukrajine. Znam, samo po izrazu njegova lica i gestama ruku, da Sergej Lavrov nije bio sretan nakon njihova posljednjeg telefonskog razgovora. Ne znamo što su točno rekli, ali je li Rubio taj krivac?
Je li on pouzdan saveznik Donalda Trumpa koji može donijeti mir? Ili mislite li da, poput svojih neokonzervativnih prijatelja, on ne želi mir, već želi da rat potraje, u suludom uvjerenju da će to iscrpiti Rusiju i oslabiti Putina? Prije svega, moramo jasno reći da Marco Rubio mrzi i prezire Donalda Trumpa. To je 100% činjenica. Samo se treba vratiti na izbornu kampanju 2016. da bi se vidjelo koliko Rubio prezire Trumpa, koliko mu se gadi. Ali Marco Rubio je proizvod činjenice da je Donald Trump prodao svoju dušu Miriam Adelson i izraelskom lobiju. $100 milijuna kupilo je Rubiju položaj državnog tajnika. Trump ga ne voli, ne želi ga, ali ga je postavio tamo. Miriam Adelson and the Israeli lobby. $100 million bought Marco Rubio the Secretary of State position. Donald Trump doesn't like him, doesn't want him, but he put him in there. Je li točno da je Miriam Adelson direktno zahtijevala da Rubio bude potpredsjednik, a Trump je rekao da ne bi mogao svakodnevno raditi s njim? Točno, 100%. Ona je htjela da Rubio bude potpredsjednik, ali je Trump tu povukao crtu. Dakle, Rubio je dobio sljedeće najbolje mjesto, državnog tajnika. $100 milijuna za potpredsjedništvo ili u drugom redu za mjesto državnog tajnika. Ali znate da je to bio Trumpov prvi mandat, moglo bi se reći da nije razumio politiku Washingtona DC-a, da je možda mislio kako će Marco Rubio, kad jednom postane državni tajnik, svoje osobne hirove i ambicije podrediti interesima nacije, onako kako ih definira predsjednik koji je izabran voljom američkog naroda. Ali ovo je njegov drugi mandat. Već je imao državnog tajnika Mikea Pompea. Mike Pompeo ga je više puta izdao. Trump je to i sam priznao. Rekao je da je Pompeo bio loš čovjek. John Bolton bio je loš čovjek. Bolton je naravno bio savjetnik za nacionalnu sigurnost. A sada imamo državnog tajnika i savjetnika za nacionalnu sigurnost objedinjene u jednoj osobi, Marku Rubiju, koji je također loš čovjek. Da, možemo kriviti Marka Rubija. On ne želi mir s Rusijom, ni najmanje. Sabotira sve, na svakoj razini. Daje platformu ljudima, poput Keitha Kelloga. Zastupa interese Scotta Bessenta. Radi sve što može da progura antirusku političku agendu neokonzervativnog krila Republikanske stranke. Ali konačna odgovornost leži na vrhovnom zapovjedniku. Ti si taj koji je pristao na ovaj kompromis, da postaviš Marka Rubija. Ti si taj koji mu je dopustio da istovremeno obnaša dužnost savjetnika za nacionalnu sigurnost i državnog tajnika. Ti si taj koji je rekao da želiš mir s Rusijom, a ti si taj koji šuti dok Marco Rubio sabotira tvoje napore. Ono što ovdje vidimo jest da je Donald Trump zapravo jedan od najslabijih predsjednika koji je ikada obnašao tu dužnost. Kad god dođe do značajnijeg otpora članova establishmenta, Donald Trump se svaki put raspadne kao kuća od karata. From members of the establishment, Donald Trump folds like a house of cards every single time. Je li Marco Rubio povezan s Washingtonskim ratnim lobijem? Well, we're going to go to war with Venezuela in the very near future. Uskoro ćemo ratovati s Venezuelom. I to je rat Marka Rubija. 100% rat koji pokreće Marco Rubio. On se moli za ovaj rat, za ovu priliku, još od 2016. I on će nas uvući u rat koji će biti gori od Vijetnama. Biće to nacionalna noćna mora. To će biti sve što nam sada definitivno ne treba. I ironija je u tome što ovdje zauzimamo visoku moralnu poziciju protiv Rusije zbog njezine invazije na Ukrajinu, potpuno zanemarujući povijesnu činjenicu, dok se istovremeno u ime Monroeve doktrine pripremamo za invaziju, okupaciju i smjenu vlade u Venezueli, a vjerojatno i u Kolumbiji. U posljednjih 10 dana predsjednik je uveo sankcije dvama najvećim ruskim proizvođačima nafte, Rosneftu i Lukoilu. Hoće li te sankcije utjecati na rusko gospodarstvo ili na specijalnu vojnu operaciju u značajnoj mjeri? Special military operation at all. The Russian economy, of course, will have to make adjustments. Neće uopće utjecati na specijalnu vojnu operaciju. Rusko gospodarstvo, naravno, morat će se prilagoditi. To je nova stvarnost. Ali to nije kao da se ruska vlada probudila tek neki dan i rekla: "O Bože, sankcionirali su Lukoil, nismo to očekivali." To se prijetilo već neko vrijeme. Scott Bessent, prije nego što je postao ministar financija, rekao je: "Učinit ćemo upravo to."
Srušit ćemo rusko gospodarstvo. Srušit ćemo Vladimira Putina. Rusija je samo divovska benzinska postaja s nuklearnim oružjem, pa ćemo im uskratiti gorivo. Rusija je bila spremna za to i sada poduzima odgovarajuće prilagodbe. Nemojte vjerovati naslovima koje čitate. Rusija i dalje prodaje značajne količine nafte Indiji i značajne količine Kini i to se neće promijeniti. Oni također prodaju znatne količine nafte drugim državama globalnog juga. Ono što Besant možda ne razumije jest da se ovakvim potezom stvara tržišna nestabilnost koja zapravo Rusiji daje mogućnost da na tržištu proda nekoliko stotina tisuća barela nafte dnevno. Nafta koju Rusija prodaje tražit će višu cijenu, što znači da Rusija može nadmašiti konkurente. Jedna od stvari koju Rusija može učiniti bolje od bilo koje druge zemlje proizvođača nafte na svijetu jest da prodaje naftu s popustom, jer Rusiju košta mnogo manje da izvuče tu naftu iz zemlje nego Sjedinjene države, Saudijsku Arabiju ili druge zemlje. Dakle, Rusija može značajno sniziti cijenu i nastaviti proizvodnju istim obujmom kao i dosad. To apsolutno ništa ne mijenja kada je riječ o strateškoj slici. Ono što zapravo čini jest da dodatno izolira Sjedinjene države, jer sada smo u situaciji u kojoj smo Indijcima rekli: mi vodimo vašu energetsku politiku sigurnosti, a Indijci su preuzeli kontrolu nad time. A Trump će pokušati izvršiti pritisak na Kinu i reći joj: ne možete kupovati rusku naftu. Pogledajte kako će to završiti. Pogledajte poniženje koje će uslijediti kad Donald Trump i predsjednik Xi sjednu zajedno i počnu raspravljati o svojim trgovinskim odnosima. Kina neće popustiti ni milimetar po pitanju ruske nafte, a neće popustiti ni pogotovo ničemu drugome. Nisu li Trumpovi pokušaji da oslabi Rusiju ekonomski zapravo ojačali njezinu ekonomsku neovisnost i osnažili BRICS? Look, the sanctions are serious. Pogledajte, sankcije su ozbiljna stvar. Ne trebamo se pretvarati da nisu. Rusija, kao i svaka druga država, radije bi funkcionirala u ekonomskom okruženju koje je normalno, temeljeno na zakonima i ugovorima i sličnim stvarima. Ali od 22. zapravo od 2014. godine, Rusija se morala prilagoditi svijetu sankcija. I ono što se dogodilo jest da je Rusija zapravo postala daleko zdravije gospodarstvo. Prije svega, Rusija je i dalje morala funkcionirati pod jarmom oligarha iz doba Borisa Jeljcina, tih korumpiranih pojedinaca koji su kupovali državna poduzeća za sitniš, za nekoliko kopejki, po 1 rublju i stekli golema bogatstva, a zatim veći dio tog bogatstva prebacili izvan Rusije. Dakle, umjesto da Rusija stvara bogatstvo i ulaže ga natrag u vlastito gospodarstvo, potičući rast, oni su novac iznosili van i pritom zadržali golem gospodarski i politički utjecaj. Vladimir Putin je obračunao s nekima od njih, ali ne možeš sa svima. To je bila realnost Rusije, koja više ne postoji. Jer nakon 22. godine Zapad je sankcionirao te oligarhe, a Putin im je rekao: sami ste si krivi, vi ste ti koji ste odlučili iznijeti svoje bogatstvo van. Od sada novac koji zaradite ostaje ovdje i ulaže se natrag u Rusiju. I to je to. I to je promijenilo odnos s oligarsima. Također je redefiniralo način na koji Rusija funkcionira. Oni više nisu ovisni o zapadnim tvrtkama. Pogledajte Boeing. Boeing i Airbus ovdje su počinili samoubojstvo jer su pristali na sankcije. A kako je Rusija odgovorila? Izgradila je vlastitu domaću zrakoplovnu industriju koja danas proizvodi konkurentne zrakoplove sa 100% komponenti proizvedenih u Rusiji. To se nikada ne bi dogodilo da nije bilo sankcija. Rusija nije išla u tom smjeru. Ali zbog sankcija nije imala izbora. I sve ruske industrije danas funkcioniraju na taj način. Rusiji Zapad više nije potreban. Zato je Rusija u biti otporna na sankcije. Razvija li se u Rusiji osjećaj nestrpljenja zbog trajanja vojne operacije? Gledajte, Rusija, vjerovali ili ne, ima relativno slobodne medije. Postoji pričljiva klasa u Rusiji, posebno u blogerskoj sferi, koja je izgradila svoj ugled i svoj novac kritizirajući rusku vladu, Vladimira Putina, Gerasimova, pa čak i ministra obrane. Dakle, ako tražiš dokaze nezadovoljstva u Rusiji, možeš ih pronaći. Ali moraš biti oprezan, jer ta pričljiva klasa postoji iz istog razloga
kao i u Sjedinjenim državama. I mi imamo cijelu gomilu blogera i komentatora koji postoje da bi skupljali klikove, generirali pažnju, gledanost. I zato pretjeruju, izmišljaju stvari ni iz čega, ali oni ne predstavljaju stvarnost, činjenicama utemeljenu stvarnost. A činjenicama utemeljena stvarnost u Rusiji jest da je Rusija kao nacija predana pobjedi. Rusija je kao nacija posvećena pobjedi. Ta pobjeda nema vremenski rok. To nije pobjeda uz napomenu mora biti gotova do tog i tog datuma. Ne, Rusija je kao nacija posvećena pobjedi. I Rusija u ogromnoj većini podržava svoje vodstvo koje će joj tu pobjedu donijeti. Oni su uvjereni da će to biti učinjeno na pravi način. Nisu nestrpljivi. Jedini koji su nestrpljivi da se ovaj rat završi smo mi na zapadu. Jer mi smo ti koji stalno unosimo datume u kalendar. Rusija jednostavno radi svoj posao i nimalo ih ne zanima naš kalendar. S obzirom na ekonomsku i političku slabost Zapadne Europe i s obzirom na promjenjivu prirodu Donalda Trumpa, koji jedan dan prijeti Tomahawk raketama, a drugi dan kaže ne. Koliko dugo mislite da će Zelenski i njegovi ljudi još izdržati? Drugim riječima, koliko dugo ukrajinska vojska još može opstati? Podsjetit ću ljude, Ukrajina je druga najveća država u Europi, nakon europskog dijela Rusije. Veća je od Njemačke, veća od Francuske, veća od Italije, veća od Španjolske, od svih tih zemalja. Dakle, realnost je da Ukrajina nije mala država. Treba puno da bi se porazila zemlja veličine Ukrajine, s resursima koje Ukrajina ima. Rusija to čini, usput rečeno, bez značajnije mobilizacije. Jedina mobilizacija dogodila se 22. sa 300.000 ljudi. Od tada Rusija održava sukob putem ugovornih regrutacija, slično kao što smo mi u Sjedinjenim državama radili s dobrovoljcima. Ukrajina, s druge strane, već je došla do svoje 7. ili 8. mobilizacije. Svoju je vojsku doslovno 5 puta iznova izgradila. Od temelja, s novim vojnicima, novom opremom, stotinama milijardi dolara ulaganja. To ne može trajati. Ukrajina to i sama priznaje. Ukrajinsko gospodarstvo je uništeno. Gospodarstvo ne postoji. Ukrajina živi od 120 milijardi dolara doniranih sredstava. Bez tih sredstava Ukrajina se ruši. To ne može trajati beskonačno. I mislim da će ruska ciljana zračna kampanja, koja sada uništava ukrajinsku energetsku infrastrukturu, donijeti vrlo težak zimski period svim Ukrajincima. A to će imati političke posljedice za budućnost Zelenskog. Koliko dugo Ukrajina još može izdržati? Gledajte, to je velika zemlja. Već godinama govorim da će se srušiti. I bio sam u krivu. Ali koliko dugo mi na zapadu možemo nastaviti održavati ih? Koliko dugo smo voljni i sposobni? Već sada govore o novačenju mladića od 18 do 23 godine. I to je to. Kad iscrpe taj rezervoar ljudstva, nema više nikoga. To je kraj Ukrajine. A Ukrajinci to počinju shvaćati. Dakle, ne želim postaviti točan datum, ali Ukrajina će se slomiti. O tome nema nikakve sumnje. Like it's never dominated before, and Ukraine is simply running out of the resources needed to plug the holes.